78 špilja i jama, dvokatni kameni most, 6 rijeka, slapovi, 50 izvora pitke vode, preko 2 stoljeća obrazovanja, povijesna riznica, turistička destinacija, sve to i još puno više je općina Tounj. Smještena u srcu Hrvatske, općina Tounj oduzima dah svojom netaknutom prirodom koja pruža oazu mira i ljepote. Ovdje se susreću zelene šume, prekrasni planinski vrhovi i bistra voda koja okružuje ovo prekrasno područje. No Tounj nije samo prirodno blago. Ova regija ima i bogatu povijest koja seže tisućama godina unatrag. Arheološki nalazi svjedoče o naseljima i kulturama koje su oblikovale ovaj prostor. Iz tog razdoblja posebno se ističu ostaci rimskih utvrda, a tragovi srednjovjekovnih gradova i dvoraca još uvijek su vidljivi na brdima koja okružuju Tounj. Dragi gledatelji, lijep pozdrav! Ja sam Daniel Dizdar, a ovo je posebna epizoda televizije Tounj posvećena kulturi i tradiciji ove prekrasne općine. Nalazimo se ispred jedne od znamenitosti koje ćemo u ovoj emisiji posjetiti, a s kojom se ova općina s pravom ponosi. Načelniče, iza vas vidi se jedan fascinantan most, jedina takva građevina u Hrvatskoj. Pa u potpunosti u pravosti. Nalazimo se znači pored Tounjskog mosta, jedinog mosta u Hrvatskoj državi na kat. Znači praktički na 2 kata koje je pod zaštitom Ministarstva kulture. Evo, važno je napomenuti nekada davno na ovom predjelu gdje se sada nalazi naš most postojalo rimsko naselje pod nazivom Arucija gdje je bio neki mali rimski mostić. Da bi, znači, nakon dolaska i povećanja vozila i svega onoga razvitka industrije i civilizacije sagradio se prvi kat mosta 1775. godine. Sagradio ga poznati graditelj Vinko Strupi, pukovnik koji je bio za vrijeme, znači Austrougarske, koji je bio ujedino i graditelj dobrog dijela Bečkog dvora. Drugi kat je izgradio Kajetan Knežić, znači zapovjednik graničara u to doba. A šta je važno naglasiti? Po čemu je Tounjski most poznat? Znači, to je jedini most u Europi, a vjerojatno i u svijetu koji je rađen most na mostu. Znači, to je vrhunsko djelo građevine, arhitekture tog doba. I znači ovaj prvi graditelj, svi ovi rimski vojnici, natpisne ploče graditelja, ove skulpture su se nalazile na prvom katu mosta. Znači ovaj graditelj Kajetan Knežić je napravio još jedan kat, stavio je svoju natpisnu ploču kad je gradio taj most i vratio je natpisnu ploču od prvog graditelja Vinka Strupija i sve ove, znači, ovo su rimski zapovjednici legija, znači u to vrijeme, koji su kao stavljeni kao simbol borbe, rata i na neki način civilizacije na ovom području. Mi se moramo pohvaliti da je most 1943. godine nažalost bio srušen, 1972. godine je most obnovljen. Nažalost, nisu ti rimski vojnici stavljeni, niti natpisne ploče. Evo, dolaskom mene malog, običnog čovjeka, 1992. godine mi smo iz kanjona rijeke Tounjčica sa 12 traktora i nekoliko bagera izvadili te sve skulpture i natpisne ploče. To je stajalo kod mene doma jedno 7-8 godina, nije to nikoga baš u to vrijeme interesiralo. Znači, ostvarenjem općine Tounj, kad smo dobili općinu Tounj, išli smo u projekat sa Ministarstvom kulture. Znači, sve je u potpunosti, most je obnovljen, napravljena odvodnja i ne samo to, nego most je, evo vidjeli ste, i pod nadzorom, osvjetljenje. Znači, jedan projekt koji je potpuno realiziran i još je važno napomenuti da je most snimljen u tehnologiji 3D, bio je Geodetski fakultet iz Zagreba i iz Marseja, znači u to vrijeme, tako koliko bi se most danas neko srušio, može se u potpunosti izgraditi sa svim ovim prekrasnim detaljima koja je od neprocjenjive vrijednosti, kulturne baštine i spomenika zaštite kulture. A Tounjski most ima poveznicu i sa Bečkim dvorom? Pa evo, ima i ta priča koja je stvarno interesantna. Znači, most je rađen u čast Franji Josipu II. Poznato je da je u to doba, pa i dan danas, jedno od najpoznatijih poljoprivrednih proizvoda je tounjski sir. Znači, tounjski sir, imamo i dokumente, služio se, znači, i na Bečkom dvoru je on bio dobra delicija. Tounjski sir poseban je po tome, jedinstven što je to sir koji se radi potpuno iz čistog friškog mlijeka gdje zadržava sve svoje, znači, minerale, vitamine. Tounj je regija koja obiluje povijesnim tragovima. Ovdje
se između zelenih brežuljaka i plodnih polja nalaze svjedočanstva prošlih vremena koje nas podsjećaju na burne događaje i veličanstvene civilizacije koje su oblikovale ovo područje. Naša sljedeća znamenitost je izvor koji je rado posjećen već stotinama godina. Od jednog posebnog mosta stigli smo i do jednog doista iznimnog izvora. Radi se o jednom izvoru koji je napravljen davne 1847. godine prilikom gradnje sadašnje ceste D23 ili takozvane Jozefine. Znači, poznato je da su pored ceste, kako u to vrijeme su bili konji i kočije i pošte, sve ostalo kako je išlo, da su se gradili odmorišta i da su se, znači, gradili gdje su ljudi mogli malo odmoriti i popiti zdrave, čiste pitke vode. Evo, ovaj izvor funkcionira još od tog vremena. Evo, moramo se pohvaliti da smo ga nedavno u potpunosti rekonstruirali, uredili, napravili prilaz. Evo, i masa ljudi koja stane, koja proba tu vodu je oduševljena. Voda je stvarno izuzetne kvalitete i jako zdrava za pit. Voda se u ovom izvoru pročišćava kroz najbolji prirodni filter, glinu. S obzirom da je poznato da je ovo područje baš na kojemu se iza mene nalazi ovo brdo, nekoliko brda je u potpunosti glina. Znači, velike kišnice, velike vode koje padnu u ovom području cijede se kroz tlo, kroz glinu koja u potpunosti to neutralizira, pročisti, tako da dobivamo jednu vodu mekanu, izuzetne kvalitete i kakvoće. Na špini se primjećuje jedna rupica. O kakvom se tu mehanizmu radi? Pa evo, to je interesantno kako su u to vrijeme ljudi misli da kad običan čovjek može doći, da može popiti vode, da jednostavno stavi dlan lijeve ili desne ruke, nagne se i voda mu jednostavno ide u usta bez ikakvih problema, ne može doći do nikakve zaraze. U to vrijeme nije bilo čaša, niti je bilo plastike kao što je danas, tako da su se ljudi snalazili. Jednostavan sistem koji zlata vrijedi kad ste žedni. Prirodna izvorska voda svakako nije jedini način kojim ćete se ovdje rashladiti. Neopisive ljepote Tounja skrivaju u sebi brojne špilje i pećine, njih čak 78. Najposebnija se nalazi na početku šetnice Tounčice, šetnica koja svakim novim korakom opčinjava. Pomalo je nevjerojatno koliko je tu ljepote na jednom mjestu. Ovo je špilja gdje izvire rijeka Tounčica, koja je prva ucrtana u karte, znači, Hrvatske države pred 100 i nešto godina. Čuveni povjesničar Valvazor, koji je, znači, nju stavio na prve koje je opće ucrtana u naše karte. Važno je reći to da na području općine Tounj, kao što sam rekao, ima 88 špilja, 44 su istražene, ove druge nisu istražene. U tim špiljama nađena su 3 svjetska endema, među kojima je najpoznatija vrsta, endemska vrsta koja je dobila naziv tounjska spužvica, koja je nađena evo baš u ovoj špilji iza nas. Važno je napomenuti to da je špilja u Kamenovomu, koja je dužine 8840 metara, jedna od najdužih špilja u Hrvatskoj, druga po veličini, a skupa sa ovom špiljom od 7,5 km Tounjčice, vjerojatno one su spojene i jesu, samo je pitanje trenutka kad će speleolozi ih spojiti, naći te podzemne kanale i vjerojatno će biti jedna od najdužih špilja u Hrvatskoj, a možda i jedna od dužih špilja i u Europi. No, o bogatoj povijesti Tounja ne svjedoče samo drvene građevine i znamenitosti. Ovo nije samo područje fascinantne prirode, ovaj kraj ponosi se i svojom višestoljetnom obrazovnom tradicijom. Pa moramo stvarno se pohvaliti da smo kao jedna mala općina, jedno malo mjesto ponosni na svoj dignitet školstva koji seže daleko iz 1773. godine. Ta škola je bila otvorena u starom gradu Tounj. Evo nas se preselila iza nas, evo smo pored potpuno nove sagrađene škole. Nekada je u toj školi bilo 600 đaka sa 2 područne škole u naseljima Rebrović i Kamenica. Možemo se slobodno pohvaliti da smo mi prva lokalna samouprava u Hrvatskoj državi koja je otvorila prvi dječji vrtić u osnovnoj školi pod nazivom Tounjska spužvica, tako da bi se smanjili troškovi i moramo priznati da smo mi rijetka općina i u Karlovačkoj županiji koji imamo 6% prirast djece u dječjem vrtiću. Sad smo ispred osnovne škole Capak Lucija. Ove godine obilježava jednu posebnu obljetnicu. Mi obilježavamo ove godine 250. godišnjicu školstva u općini Tounj. Ova zapravo zgrada započeta je izgradnjom
1953. godine, tako da evo obilježavamo i 70 godina postojanja ovih prostora. Trenutno imamo nešto više od 70 učenika raspodijeljenih u 8 razrednih odjela. Također imamo jednu mješovitu odgojno-obrazovnu skupinu sa 21 vrtićkim polaznikom i uposlene 2 odgojiteljice, evo, koje nam financira općina Tounj. Obrazovanje stanovnika općine Tounj jedna je od prioriteta ovoga kraja, a znamenitost koju ćemo u nastavku obići govori nam i o bogatoj tradiciji njegovanja vjere i duhovnosti. Općina Tounj doista obiluje znamenitostima. Jedna takva znamenitost je i crkva koju vidimo iza vas. Po čemu je ona posebna? Pa evo ovako, nalazimo se pored župne crkve Sveti Ivan Krstitelj. Nekada davno na ovom terenu je bila stara župna crkva, ali 1897. godine sagrađena je ova velebna takozvana mala katedrala koju je sagradio Herman Bolle. Crkva je u potpunoj obnovi, već je do sada uređeno u okoliš i ove isto ceste, isto preko europskih fondova, preko 7 milijuna kuna, šta smo preko općine zajedno sa župnom crkvom i sa biskupijom nastojimo to staviti u one uvjete kako je to nekada bilo. Moram istaknuti da je općina Tounj jedna od najkatoličkijih i najkršćanskijih općina u Republici Hrvatskoj sa 99,99% Hrvata, da se tako izrazim. Ima je razlog zbog kojega je to tako, zato što su ovi prostorima uvijek bili ratovi, počevši još za vrijeme Turaka od starog grada Tounja, pa Prvi svjetski rat, Drugi svjetski rat i nažalost i Domovinski rat. Evo, 1991. godine od 1700 stanovnika na našoj općinu poginuo je 21 hrvatski branitelj. A da se žrtva ljudi koji su dali živote za slobodu nikada ne zaboravi, nešto je o čemu općina Tounj vodi iznimnu brigu. Jedan od brojnih spomenika na sjećanja herojima Domovinskog rata nalazi se i na groblju općine Tounj. Slično zagrebačkom Mirogoju i parkovima u Beču, groblje općine Tounj uređeno je do zadnjeg detalja, od ukrasnih fontana i rasvjete do čempresa i šetnice. Trenutno smo na groblju u općini Tounj. Ovo je zaista lijepo uređeno. Priča o groblju Tounj je posebna iz razloga što je nekad Tounj imao više od 5000 stanovnika pred neki 50-ak i više godina. Jasno da su ti naši ljudi otišli i trbuhom za kruhom vezano i u Zagreb, Rijeku, Karlovac, Dugaresu, pa čak i Njemačku, znači van Ameriku i Kanadu. Interesantno je da svi ti ljudi dolaze se natrag pokopati na ovom dijelu. Zašto? Ima razlog, zbog toga što je groblje jako uređeno i što su cijene stvarno pristupačne, groblje je stvarno veliko, evo vidjeli ste da ima i rasvjetu, ima i fontane i važno je napomenuti da smo kroz groblje otišli jedan veliki evropski projekt gdje smo kandidirali 5 km cesta, evo tu je i ovo prekrasno, znači i parkiralište i cesta u vrijednosti €1 milijun gdje smo i rasvjetu potpuno uredili, tako da je dodalo još više šarma tom groblju, ako se može reći da je groblje lijepo. Uzevši u obzir sve prirodne ljepote ovoga kraja, činjenica je da je ovo područje oduvijek bilo privlačno raznim osvajačima. Sukladno s tim, i heraldička baština Tounja iznimno je bogata. Ona bilježi brojne plemičke obitelji, od Stjepana II. Ozaljskog i knezova Krčkih iz davne 1481. godine, kasnije Krčkih Frankopana, Krste Frankopana, plemena Gusića, preko knezova Krbavskih, grofovije Erdodi, plemičke obitelji Deli Šimunović, grofova Herbenstein, do grofovske obitelji Turn i plemenske obitelji Jurajić u 17. stoljeću. No, nažalost, ni moderna, ne tako davna prošlost nije ostala bez burnih događaja. Usprkos svemu tome, općina Tounj danas stoji ponosno i dostojanstveno, kao simbol otpornosti i snage. I dok je burna prošlost nešto što je obilježilo općinu Tounj, njezina budućnost nosi nova, mirnija vremena. Potraga modernog čovjeka za netaknutim prirodnim bogatstvima potakla je općinu Tounj da se ovaj kraj usmjeri turizmu. U planu je tako izgradnja apartmanskog sela, projekt kojim će se stare kuće obnoviti i pružiti posjetiteljima priliku za uživanje u ovome kraju. Ovaj projekt će zasigurno oplemeniti dosadašnju ponudu koja već privlači brojne posjetitelje. Špilje, pećine, slapovi i rijeke pružaju brojne mogućnosti, a jedno takvo mjesto je i Robinsonski kamp i etnopark Slap.
Luka, vi svake godine organizirate akrobatske festivale. Što vas je privuklo ovdje u Slap? Jedanput godišnje se okupljamo u prirodi Hrvatske i pokušavamo birati mjesta koja nisu top turistička mjesta. Time čime se bavimo je sportski događaj. Ljudi koji se primarno bave partner akrobacijama, oni vježbaju u prirodi, kampiraju tu, jako jednostavno. I stvarno pokušavamo živjeti u skladu s prirodom i kretati se u skladu s prirodom. Nadamo se da ste uživali u otkrivanju bogate baštine i ljepote prirode koja se skriva u svakom kutku ovog područja. Neka vam ova emisija bude inspiracija da se još dublje upustite u istraživanje ovog dragulja u središtu Hrvatske, predivne općine Tounj. Hvala vam što ste gledali posebnu epizodu televizije Tounj. Lijep vam pozdrav!